Ništa, Marko, ne osjećaj, osjećaj, srce voli te, osjećaj, osjećaj, ja te volim, osjećaj, prava zemlja sva, kada krene povrta, prava zemlja sva, kada krene. Sigurno šustići, znaš zašto? To. Evo i tamo Što oni rade? Zatim će cijeli sudac ostane na taj malo. Ovo što mi treba. Jedan Branko Hanza.
Heavy izleyeyim diyelim.